Poštovani slušatelji, zadovoljstvo mi je u našem studiju pozdraviti umjetnika Nikolu Radmirovića. Nikola, lijep pozdrav, dobrodošao. Hvala najljepše što ste me pozvali, lijep pozdrav svima u studiju, pogotovo svim slušateljima. Siguran sam da dobar dio naših slušatelja zna tko je Nikola Radmirović, ne bi bilo loše možda ukratko da se predstavite, umjetnik i to polivalentan. Hvala, pa evo ja sam Nikola iz Požege, to manje više svi znaju. Požežanin koji je tu i odrastao i našao svoje najbolje prijatelje i ostvario svoju najljepšu ljubav sam pronašao s kojom živim i svoju inspiraciju i svoj rad temeljim na Požegi uglavnom i nadam se da će tako biti u buduće. Kojim sve oblicima umjetnosti se bavite? Pa evo dosta široko, recimo ja sam iz obitelji umjetnika i otac mi je slikar, puno njih zna za njega i moje izložbe i sam krenuo sa nekakvim slikarijama, crtkanjem, pa sam onda počeo slikavati motore tehnikom airbrusha, jer sam se bavio i moto utrkama početkom 90-ih, opet za Požegu. Onda nakon toga sam imao i salon za tetovažu, to se mnogi sjećaju, prije 20 godina, sad sam ga ponovno otvorio točno nakon 20 godina. Pa airbrush taj u smislu body paintinga gdje sam oslikavao modele i sa lupinom i ostalim eminentnim fotografima, grafika, dizajn, video, animacija, 3D vizualizacija, sve gdje ima nekakve kreativnosti gdje ja mogu doći do izražaja. Zašto ste došli ovdje? Razlog je naravno što ste prije nekoliko dana osvojili jednu sjajnu nagradu, zlatnu medalju za suvenir Hrvatske, priznanje najbolje inovacija u turizmu. Bilo je to u Osijeku na sajmu. O kakvom sajmu je riječ, koliko je bilo sudionika, iz kojih država, što je to zapravo? Budi uzor. Pa govorimo Budi uzor Inova 2017. je najveća izložba inovacija u jugoistočnoj Europi, a ove godine sa više od 500 sudionika iz više od 15 država sudionica. Sad, to je jedan relativno veliki za mene, veliko iskustvo za mene, jer ja sam tamo došao, naglašavam, kao outsider. Kao član udruženja inovatora, naravno, ali kao outsider sa svojim tim nekakvim projektom, sa svojim malim štandićem i nisam očekivao da će to tako biti pozitivno prihvaćeno, da će biti zlatna nagrada za najbolji suvenir i plaketa za najbolju inovaciju u turizmu i uopće reakcija svih tamo i žirija i publike i ostalih sudionika. Tako da sam iznenađen i pozitivno i drago mi je što je bila Požega tamo na posljedku. I ja kao predstavnik i ta hrvatska kockica koja je bila na postolju Požega, eto, promocija Požege je internacionalno i na to Inovi i pozvan sam i sljedeće godine na Inovu koja će biti održana u Zagrebu ovaj put i puno kontakata je ostvareno. Drago mi je, eto, uspješno je. Opišite samo kratko našim slušateljima koji evo ne mogu u ovom trenutku vidjeti o kakvom suveniru se radi. Što ste to zamislili i što on predstavlja? Pa ja sam krenuo iz te vizure Hrvatske, kao mi imamo jako toga puno za ponuditi, od suvenira, od povijesti, od turizma, od zaista smo mi prekrasna zemlja. Međutim, gledajući vizualno kako se predstavljamo u svijetu, uvijek su prisutne te naše kockice, pa onda nekako kad ih je puno, kad se naslažu, onda nekako nesretno budu malo i kičaste, kad ih je premalo, onda izgube prepoznatljivost, ne znaju ljudi o čemu reći, šta znači te 2 kockice ili 4 ili crvena ili bijela. I onda sam se nekako, dao sam si zadatak da od te naše kockice pokušam napraviti nekakav simbol i nekako kad sam je okretao, razmišljao o ljudima, o ljubavi prema zemlji, prema svijetu i prema svima nama. I rekao, hajde nekako srce, pošto je već crvene boje, ispalo je kockasto srce. Imamo mi suvenir koji je lisitarsko srce, ali to je uopće prepoznatljivo oblo srce, a mi imamo sad, evo, kao hrvatsko jedno kockasto srce. Kakve su reakcije ljudi, jeste li imali kontakte neke? A to vam je interesantno kao i svagdje, jer dok je to bilo predstavljeno, ljudi su zainteresirani, gledali, pitali šta je, puno njih je razumjelo, pa to je kockica, jer ta kockica ima i svoj stalak koji je bijeli, znači crveno-bijele kockice. Kad sam osvojio tu zlatnu nagradu i plaketu, onda su krenuli mi davati vizitke sa svojim idejama, proizvodnji, distribuciji i tako, kako to već ide, jel? Kad čovjek malo nešto osvoji, onda mu više ljudi prilazi. Ali naravno, to je jedan put koji tako mora ići. Dobro, hoće li sad ta kockica završiti negdje na vašoj polici ili će zaista malo dobiti neku širu distribuciju? Pa ja se nadam, s obzirom da ta kockica nije samo nekakav mrtvi suvenir, odnosno grafička inačica, on je prihvatljiv za nekakav uredski stol, jer ja sam gledao Slavoljub Penkala je isto naš inovator, ona bi dolazila recimo kao jedan stalak za Pinkala, naliv pera ili vizit karte, eventualno za zastavu Republike Hrvatske. Tako da ja sam razmišljao o tom da se može napraviti već sam spominjao čokoladu, možda nekakav minjon ili
nekakav aranžman u smislu slastice iz Požege ili da se proizvodi u Požegi, da Spinvalis napravi nekakvu seriju, možda limitirano, ona može biti na posljedku i od kamena i od mramora i od granita i ima tu pristupa dosta kako je napraviti atraktivno. A moja želja je da nekako budemo prepoznatljivi preko te kockice prema svijetu, da ljudi kažu da, to je Hrvatska, to je ta kockica, srce, dobrodošlica ljubavi, dobrodošlica ljudi, sve ono što ljubav zapravo i čini pozitivno. Sad kad ste se već vratili na Požegu, posljednjih nekoliko godina napravili ste nekoliko projekata s kojim bi Požega postala prepoznatljiva u ovom nekom novom dobu, ne samo po nečemu iz 18. 19. ili prije stoljeća, nešto za 21. stoljeće. Jedan veliki projekt je Obelisk. O čemu se radi, što on predstavlja, što je oko njega sve zamišljeno? Pa Obelisk je jedan, relativno veliki projekat koji je opet došao u moju glavu kroz ideju čisto vizualno našeg kužnog pila, spomenika žrtvama kugi. Mi jedini imamo, što se tiče spomenika kugi, 4-strani obelisk. Osijek ima pilar, od tog riječi je pilar, odnosno stup, a na stranicama Hrvatskog restauratorskog društva stoji da mi imamo obelisk. I onda se ja razmišljao kako napraviti jedan moderniji malo obelisk koji bi bio okrenut 21. stoljeću, prepoznatljiv, i tako je došao taj požeški obelisk koji je u stvari klas žita. Žito, staroslavenska riječ za život, za plodnost, upravo ono sve što mi imamo. Stranice tog obeliska su bolte, dezen sa naše katedrale. To je vrlo pojednostavljena verzija, ja sam ga nazvao požeški obelisk, jer čini mi se da bi bio vrlo atraktivan iz razloga što u Europi vi već imate obelisk. Imate obelisk na trgu Svetog Petra u Vatikanu, imate u Luksoru, u Kairu, u Washington. Obelisci su inače simboli plodnosti i uspjeha, imaju neku svoju priču i kroz povijest. I iz te strane sam gledao zašto ne bi Požega na ulazu u grad imala jednu takvu skulpturu, jedan obelisk po čem bi bili prepoznatljivi. I naravno ona ne bi bila samo nekakva mrtva skulptura, već sam je zamislio kao jedan interaktivni plato na ulazu, odnosno izlazu iz Požege, gdje bi i turisti i svi posjetitelji mogli doći, prvo stati na taj punkt, na velikim displejima interaktivnim bi oni mogli dobiti informaciju o ponudi gastronomskoj, o sakralnim objektima, o povijesti Požege, općenito jednu turističku startnu informaciju, gdje bi bila tu jedna, kako bi rekao, dobra atmosfera za druženje, pogotovo ako se ona šetnica što imamo uz nasip spoji kompletno sa Zagrebačkom, gdje bi bio jedan centar gdje bi se mladi mogli okupljati, gdje bi imali Wi-Fi, gdje bi se ljudi mogli spajati na internet, na vrhu bi eventualno bila kamera, jedna koja bi pokazivala 24 sata, 360 stupnjeva cijelu panoramu Požege, da ne govorim da bi onda po mojoj ideji on bio osvjetljen LED rasvjetom kroz tjedan, svaki dan, ponedjeljak, utorak, sreda, drugom bojom, pa bi jednostavno samo kroz i te boju mogli znati u kojem smo tjednu, pošto je od 3 dijela. On kao takav mogao bi biti na nekakve državne praznike i obilježavanja, mogao biti u 3 boje, u trobojnici našoj, crvenoj, bijeloj, plavoj. Bio bi živ kao takav i bio bi interesantan. Poveznica je, kažem, opet naš kužni pil i simbol i života i žita i naše bolte. Na posljedku on je asocira i na mač, što je opet simbol naše pobjede nad Turcima i pobjede nad agresorom 1991. i ima neke elemente koji su nama bliski i kroz povijest, a opet koketira s jednom novom budućnošću, s jednom novom Europom, jednom atraktivnošću koja je nama potrebna. Nama treba da se malo istaknemo i da pokažemo da tu smo, imamo sve što imamo, jer mi smo poznati da smo rasadnik i talenata, i književnosti, i umjetnosti, i kulture, i glazbe, i hrane, i na kraju krajeva i ljudi, i dobrodošlice, i ljubavi. To je ono što moja kocka u konačnici, zašto sam im pozvan u emisiju, i sugerira i govori. Još nije došlo do realizacije obeliska, no imali nade, jeste li razgovarali, komunicirali, može se to isfinancirati kroz neke fondove razne, kroz ministarstva? Pa gledajte, što se tiče obeliska, nije to nekakva velika investicija, on je takav veliki, visok, ali ništa to nije u mojim nekakvim proračunima prije. Ja sam već napravio cijeli elaborat, zadnjih par godina je to stvarno razvijeno. Jako puno upita imam od ljudi i svojih kolega i umjetnika i sa akademika o čemu je riječ, gdje je stalo. Znate šta, za svaki projekat treba jedno određeno vrijeme da zaživi, pogotovo takav jedan objekat koji je stvarno bi bio atraktivan u Europi i koji bi skrenuo puno pogleda. A što se tiče izgradnje same i svega, pa postoje vam i fondovi evropski,
gdje se i spominju takvi nekakvi projekti gdje bi se istakla ruralna mjesta, manja mjesta. Ja sam čak imao i upite sponzora koji su bili zainteresirani da investiraju određenu svotu iz razloga što bi to ipak ostalo nekako obilježje za, neću reći za vječnost, ali jedno novo obilježje Požege. Jer kroz Požeški obelisk mi bi mogli nadalje praviti razne suvenire, možda vina, male inačice. Moglo bi se tu malo oko toga stvoriti priča i sa radnim mjestima i općenito brendirati Požegu kroz jedan takav veliki evropski projekat. Dobro, ima li još osim toga nekih planova, želja u budućnosti? Pa ima, evo ja sam si uzeo nekakvu životnu misiju, meni ljubav puno znači, pogotovo ja kažem, naglašavam, u Požegi sam našao i ljubav svog života i cijelu u svoju inspiraciju kroz prijatelje, poznanike. Evo ja se neću predati u svom kreativnom smislu, koliko god bude mogao daću maksimalno da Požega dobije svoje zasluženo mjesto atraktivnosti kroz Požegu i Hrvatska i da budemo prepoznati u svim pogledima onom što nudimo, a tog ima jako puno. I drago mi je što sam dio cijele ove priče. Nekad je teško, ali što kažu u muci se poznaju nacije, svi trebamo zajedno potruditi da napravimo bolje, zdravije, ljepše mjesto za sve nas, pogotovo za naše mlade koji dolaze i kojima imamo dužnost i obavezu da im napravimo bolji svijet. Ja vam želim da Srce kocka u bilo kojem obliku, na bilo koji način dođe do što više naših građana u cijeloj Hrvatskoj, također da dođe i do realizacije ovih nekih projekata u našem gradu. Hvala vam najljepša, ja pozdravljam sve i želim nam bolju i ljepšu budućnost sa puno ljubavi. Hvala lijepa poštovani slušatelji, moj gost u proteklim minutama bio je umjetnik Nikola Radmirović. Lijep pozdrav, do slušanja.